Znači, mene stiš da se kazneni zakon. Želimo regulirati koje životinje se smiju držati kao kućne životinje. Želimo da se napokon regulira i oporezuje uzgoj i trgovina životinjama. Želimo da se uvede zabrana držanja divljih životinja u zatočeništvu privatnih osoba. Želimo zabranu držanja svih životinja u cirkusima. Zbog kontrole mikročipiranja, izgradnje skloništa, financiranje kastracija i najvažnije, želimo da životinje nisu pravno... Za one u industriji krzna, koje ne vide svjetlo dana, na farmama, koje skončavaju u klaonicama, pošaljimo poruku da možemo danas živjeti bez iskorištavanja životinja.